Novim zakonom o osobnoj asistenciji položaj svih osoba s invaliditetom u Hrvatskoj se poboljšao. Tako su i zahvaljujući novim odredbama i slijepe te slabovidne osobe u Udruzi slijepih Brodsko-posavske županije dobili pomoć videćih pratnji. Time smo mi dobili mogućnost da pružamo usluge kroz videću pratnju našem članstvu. Imamo, kao što sam rekao, dva zaposlena videća pratitelja. Imamo jednog zaposlenog djelatnika u administraciji na pola radnog vremena i jednu djelatnicu koja se brine o 10 članova koji imaju najpotrebitiju pomoć. Posebice to znači slijepim osobama, ističe predsjednik županijske udruge slijepih koje žive same. Gdje nam ta djelatnica kod svakog tog člana odradi po 4 sata dnevno kroz tjedan da im pomogne i obavi sve ono što im je potrebito, jer ljudi ne mogu, s obzirom na nedostatak vida, ne mogu sami otići ni u kupovinu, niti platiti račune, niti odraditi samostalno bilo što drugo. Unatoč svim teškoćama koje sljepoća donosi sa sobom, napominje direktorica Hrvatskog saveza slijepih, slijepe osobe pomiču sve granice. Jako puno radimo na tom osvještavanju zajednice u kojoj živimo, da znamo i da možemo. Naravno da je sljepoća vrlo težak invaliditet i da utječe na sve segmente života i da zapravo našu populaciju čine od 0 do 100, kako kažemo, a da smo svi osobe, da smo svi različiti i da svi tražimo neke svoje, ono što nas potiče, ono što nas motivira, ono što nam daje snage da idemo dalje u životu. Za kojim je ključno uz potporu države i razumijevanje videćih osoba u svakodnevnom životu. Postoji razumijevanje i tu smo isto zadovoljni. Napreduje se prilično što se tiče po ulicama, recimo u zgradama ove naše vodilice, rampe, ima ih. No, nedovoljno, napominje do predsjednik županijske udruge, a tako mjesta za napredak ima i kada su u pitanju pojedinci u društvu. Što se tiče društva, onako, neki će se družiti sa mnom, neki će se malo manje družiti, ali sve u svemu je ok, ima nas svakakvih. Ima dosta predrasuda, recimo, kod ljudi, što je, mislim, i normalno, evo, mi se borimo i tako. Automobili se dosta parkiraju, pola auta na cesti, pola na trotuaru, to baš nije za nas ugodno, udarimo dosta put, zapnemo za auto. Biciklisti su na svoj način nedisciplinirani. Tako i tijekom provedbe novog zakona o osobnoj asistenciji kao i onoga u inkluzivnom dodatku uočeno mnogo toga na čemu još treba poraditi, kako bi slijepe i slabovidne osobe imale život kakav zaslužuju. Definitivno kroz provedbu ovih skoro godinu dana smo uvidjeli neke propuste, neke stvari koje bi se itekako dale unaprijediti u tom segmentu i za korist naših članova, ali i nas kao pružatelja te najvažnije socijalne usluge za slijepe u Republici Hrvatskoj. Uz to poručuje direktorica Hrvatskog saveza slijepih. To je da nas čuje Ministarstvo zdravstva i Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje, da zapravo moramo ići u korak sa tehnološkim napretkom i uvrstiti neka nova pomagala na listu pomagala koja stvarno slijepim osobama mogu olakšati život, uključiti ih u sustav obrazovanja i ono što je najbitnije na kraju na tržište rada koje nam zapošljavanje je za nas puno više od same egzistencije, a to je da smo na taj način vrlo uspješno uključeni u društvo. Što je i ključni cilj svih udruga slijepih i slabovidnih, da sudjeluju u društvu kao jednako vrijedni, te da svojim talentima pokažu da se granice i dalje mogu pomicati.